Sa zvuka, 9 spotova, izdali 2 spomenice. Sudjelovali su na svim festivalima tamburaške glazbe, na nekima i više puta, primjerice na Požegi čak 5 puta, Županji 4 puta, da ne pričamo o nagradama koje su pokupili na ovim festivalima. Uspješnica Moja duša pregledana je gotovo 2 milijuna puta na YouTube-u. Organizacijski voditelj je gospodin Branko Vidaković Dida, a stručni profesor Tomislav Radičević. Izvešće nam sada i 2 akapela pjesme Oj čobane i Padaj kišo. Muška vokalna skupina Bećarine Đakova. Oj čobane!